Dobro jutro. Danas radimo ljetno varivo od mladog kelja i hrenovaka. Za to nam je potrebno svježi mladi kelj, naribani parmezan, sjeckani peršin, češnjak, riža, luk, povrtna juha i hrenovke bez ovitka. Prije svega kelj smo očistili, oprali i narezali na trakice. Češnjak smo protisnuli, a luk nasjeckali. Sada ulov nas iznad vatre, ulijemo malo maslinovog ulja. Dodamo sjeckani luk, protisnuti češnjak. Malo ih posolimo. I na lagano vatri pržimo dok povrće malo ne omekša. Sada na luk i češnjak dodamo narezan mladi kelj. Ulijemo malo povrtne juhe. I povremeno miješajući pirjemo da i on malo omekša. I nakon 10 minuta u lonac dodamo rižu, ulijemo povrtnu juhu još malo posolimo. Promiješamo sastojke. I jelo dalje kuhamo na laganoj vatri. I nakon 15 minuta, odnosno kada se riža skuhala, u lonac dodamo na kolu te narezane hrenovke. I sve zajedno kuhamo po prilici još 2 minute. Na kraju u varivo umiješamo sjeckani peršin. Ugasimo vatru i možemo ga poslužiti. Po želji ga posipamo svježe naribanim sirom parmezanom. I uz ovo jelo preporučam bijelo vino Malvaziju. I to je to. Dobar tek!